ono što smo danas zapravo mogli čuti da će se u tom pravcu i nastaviti već u prvim tjednima rujna kako bi se zakon o plaćama službenika namještenika donio do kraja 2023. ne bi li već u veljači isplatila se plaća za siječan prema novim pravima. To naravno neće biti moguće bez ovih dodataka i pravilnika koje valja izraditi za svaki specifični dio aktivnosti koje vlada poduzima kroz javni sektor. I posljednja, ne manje važno, evo, nakon što je prije nekih 8 godina dokinut rad Vladinog ureda za socijalno partnerstvo, dobili smo obećanje od strane vlade da bi se taj rad imao revitalizirati kako bi se i rad gospodarsko-socijalnog vijeća podigao na višu razinu, posebice kada je u pitanju stručna potpora radu gospodarsko-socijalnog vijeća.